Sa velikim poštovanjem za vaš rad i dubokim osjećajem odgovornosti prije svega koju nosi moja funkcija ministrice, pozdravljam vas na ovoj važnoj konferenciji pod nazivom Zaštita sigurnosti djece i mladih ustanova u Federaciji Bosne i Hercegovine. Danas smo ovdje okupljeni sa jednim zajedničkim ciljem, a to je da fokusiramo ovu tematiku, da podijelimo svoje znanje, svoje iskustva i tako pružimo zaštitu najranjivijoj skupini našeg društva, našoj djeci, posebno onoj koja su bez zaštitničkog roditeljskog staranja i žive u javnim ustanovama, poput SOS Dječijeg sela. Dakle, sve te ustanove, i da jesu najbolje na svijetu, ipak one su dom djeci gdje im je potrebno jako puno ljubavi, pažnje, brige, gdje naša srca i misli upravo zbog toga trebaju da budu usmjerene prije svega prema njima u nastojanju da im pružimo i potrebnu toplinu, sigurno utočište, zaštitu i ljubav koju itekako zaslužuju. Ovdje smo danas da se suočimo s izazovima i istražujemo mogućnosti koje pruža alternativna briga prije svega. Ovo nije samo pitanje pravila i procedura i ne smije to biti. Ovo je pitanje srca i duše. Kako i na koji način o tome razmišljamo. Svi mi kao roditelji. Sutra i oni mladi koji će biti roditelji. Dakle, kako možemo kao društvo prije svega bolje služiti ovim još u ranoj dobi obilježenim životima, rekla bih. Dakle, kako možemo osigurati da njihova prava i potrebe budu u središtu našeg djelovanja. Ja želim sad s ovog mjesta poručiti i istaći da sam zaista u cijelosti opredijeljena i da je Federalno ministarstvo nauke i obrazovanja, dakle, opredijeljeno da sve svoje moguće kapacitete, prije svega, stavi na raspolaganje. Dakle, da Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke želi i dalje raditi, iako smo već u prvih, evo, nekoliko mjeseci, sad je sedmi mjesec, podržali niz značajnih projekata relevantnih za stvaranje boljih obrazovno-odgojnih uslova ustanovama koje su u fokusu svog rada stavile djecu, dakle, sa bilo kojom vrstom poteškoće u razvoju, rastu, a tako, dakle, i djeca bez roditeljskog staranja, u poteškoće u odgoju ili nepostojećoj ili disfunkcionalnoj roditeljskoj skrbi također. Dakle, i to su neka sredstva koja nisu tako mala sredstva, ali evo ja planiram zaista dati sve što je moguće, dakle, u kapacitetima kojima raspolažemo da ta sredstva budu i uvećane u narednoj godini već i do kraja narednog mandata, da to bude neka kontinuirana podrška. Možemo uvijek više, možemo bolje. I stoga će ova tematika biti jedna od prioritetnih u dodjeli sredstava iz programa Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke za sve naredne godine koje slijede, barem u mom mandatu, koliko god on traje. Dakle, želim još na kraju istaći da naš zadatak zajednički na današnjoj konferenciji nije samo razmjena znanja i hvalospjeva kako smo uradili ovo ili ono, više ili bolje, da smo nešto uradili, dakle, nego je zaista prije svega prijeka obaveza i odgovornost svih nas da svoja srca otvorimo, da primijetimo gdje možemo biti bolji i pronađemo najbolje moguće načine za osiguranje kontinuirane sistemske podrške sigurnog okruženja i naravno stvaranja blagostanja svoj našoj djeci koja jesu u javnim ustanovama.